utakmica završila tako da su vjerojatno i gledatelji zadovoljni, zato se igra nogomet zbog punog golova. Bilo je čast i zadovoljstvo ovih tjedan dana provesti sa seniorima. Pokazali su se onako kako sam ih cijeli tjedan i opisivao, da vrijede, da su karakterni, da znaju igrati nogomet, da igraju nogomet, da vjeruju u svoje sposobnosti. To su danas oni pokazali na terenu, jer ekipe koje gube 4-2 rijetko se vraćaju iz ponora. Ja u nijednom trenutku nisam osjećao da mi ne možemo to okrenuti. Ja, da je trajalo još 5 minuta, vjerojatno bi i osvojili sva 3 boda. U principu osjećam se kao da smo izgubili 2 boda, jer jednostavno 4 njihove prilike, 4 gola su došla iz naših pogrešaka, a mi smo se baš morali namučiti da dođemo do gola, da uspijemo zabiti taj gol, a taj gol smo zabili samo individualnim kvalitetama svih pojedinaca na terenu. Pokazali su se kako grizu jedni za druge. Ante bio na rubu drugog žutog cijelu utakmicu, po meni neopravdano. Mi smo se pokazali kao gospoda u ovoj utakmici, pokazali smo kako se igra nogomet, kako se doživljava nogomet i zbog čega se igra nogomet. U gol smo im 3 puta doslovno s loptom ušli. Evo, to je ono šta volim kod ekipa, da gaje taj posjed, da se trude kroz posjed i kroz individualnu kvalitetu raditi viškove, i to smo danas i ulaskom poslije i malo i ovih zamjena uspjeli preokrenuti u našu korist.